Evo, kao neko ko zaista dugo živim ovdje, praktično od malih nogu, ova zgrada je useljena negdje 1986. godine, ja sam nešto malo kasnije došao tu da živim. Ono što mogu da potvrdim i kao stanar, da prije svega od samog projekta prostora koji mi ovdje imamo i uživamo u njemu, ovo je možda ostala kao jedna od rijetkih onako gradskih oaza, kao jedan stambeni prostor po mjeri stanovnika, dakle, u kome ima i dovoljan broj zelenih površina, parking mjesta i svih ostalih sadržaja koja su potrebna, dakle, stanovnicima jednog gradskog kvarta. Međutim, ono što nas posebno raduje jeste upravo taj zamah koji strukture glavnog grada sprovode u posljednje vrijeme, a to je dodatno oplemenjivanje postojećih zelenih površina, pravljenje novih sadržaja, kako u tom smislu, tako i u smislu igrališta i tome slično. I ono što je zapravo najbolje u cijeloj ovoj priči kada je u pitanju ova zgrada, dakle Splićanka, kako se ovako neformalno zove, jeste to što se upravo sve te površine koriste. Dakle, one nisu samo tu da bi postojale kao nekakva vrsta dekora i tako dalje, već zaista to je jedna lijepa slika ovako posebno popodne od oba dana, još uvijek malo onako sunčano i vruće, pa je drugačija slika, ali recimo i ovo igralište ovdje i kompletan prostor oko zgrade je ispunjen kako djecom, tako i njihovim roditeljima, starijim, mlađim ljudima i sve vrvi od života i svi mislim da uživamo na neki način u tom prostoru koji, eto, sticajem okolnosti imamo ovdje. Naravno, ova posljednja aktivnost koja se tiče upravo obnavljanja fasade je nešto što je ova zgrada zaslužila odavno, jer upravo je kao takva nekako bila simbol jednog dijela grada, onako bijela sa tim prepoznatljivim crvenim lukovima. Njoj je praktično sad ovom aktivnošću praćen prvobitni izgled i na tome smo zaista zahvalni gradskoj upravi. Nadamo se, dakle, da će ta saradnja između nas kao stanara, koji također, dakle, osjećamo taj prostor i sami maksimalno radimo i doprinosimo da ono stane takav, ali, dakle, i ove strane koja se tiče gradske uprave, da će se one i nastaviti na obostrano zadovoljstvo, da ćemo raditi zajedno na unapređenju života stanovnika ovog kvarta i da ćemo još dugo godina predstavljati primjer jednog dobrog gradskog života.